Muncumisk. Dolazim iz Hrvatske u koju je zadnjih mjesec dana ušlo preko 250 tisuća ljudi. Svima je pružena zdravstvena skrb, hrana i organiziran prijevoz. Sve bez upotrebe sile, paljenja kampova i militarizacije granica. Izjave o namjernom tjeranju izbjeglica u rijeke su potpuno deplasirane. Radi se o očajničkom potezu ljudi kojima nije bilo omogućeno da granicu prijeđu preko mosta u Sloveniju. Nedjeljni dogovor u teoriji je dobar. Ali kako će funkcionirati ako prema Europi opet krene dnevno 10 tisuća ljudi, a jedna zemlja na ruti ograniči prihvat na 2,5 tisuće? Ova kriza nije nastala na Zapadnom Balkanu, niti se tamo može riješiti sve dok vanjska granica Unije s Turskom ne bude pod kontrolom. Pritom registracija treba biti obveza, ne mogućnost. Umjesto prozivanja okrenimo se suradnji. Europska unija treba naći održivi zajednički odgovor na problem. U suprotnom, ne možemo očekivati od zemalja izloženih krizi da vlastitu sigurnost pretpostave zajedničkoj europskoj politici koje zapravo nema. Hvala.